Mária Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno. Prva godina javnog djelovanja, svezak drugi, dio prvi, sedmo poglavlje. Susret s Ivanom i Jakovom. Vidim Isusa kako hoda duž zelene pruge uz obalu Jordana. Vratio se po prilici na mjesto gdje je bio kršten. Blizu Gaza, koji je, čini se, vrlo poznat i preko kojeg se najviše ide da bi se prešlo na drugu obalu prema Pereji. Ali to mjesto, koje je malo prije vrvjelo od ljudi, sad je opustjelo. Samo ga poneki putnik pješke ili jašući na konju ili magarcu prilazi. Čini se da Isus to ni ne zamjećuje. Prosljeđuje svojim putem, penjući se prema sjeveru kao zaokupljen svojim mislima. Kad stiže na visinu Gaza, ukrešta se s grupom ljudi različite dobi, koji živo među sobom raspravljaju i koji se zatim dijele, jedni odlazeći prema jugu, a drugi uzlazeći na sjever. Među onima koji se zaputiše prema sjeveru vidim Ivana i Jakova. Ivan prvi ugleda Isusa i pokazuje ga bratu i drugovima. Govore malo među sobom, a zatim Ivan hitro potrči da stigne Isusa. Jakov ga polaganije slijedi. Drugi se time ne zaokupljaju. Polako hodaju razgovarajući. Kad Ivan stigne blizu Isusa, iza njegovih leđa, udaljen tek 2 ili 3 metra, povikne: Jaganče Boži koji oduzimaš grijehe svijeta! Isus se okrene i motri ga. Dvojica su malo koraka udaljeni jedan od drugoga. Promatraju se. Isus ozbiljnog i istraživačkog izgleda. Ivan oka čista sa smiješkom na lijepom mladenačkom licu koje sliči djevojačkom. Mogao bi imati da i ne 20 godina, a na crvenkastom obrazu nešto plavih dlaka, poput zlatnog premaza. Koga tražiš? Pita Isus. Tebe, učitelju. Kako znaš da sam učitelj? Kazao mi je krstitelj. A zašto me onda nazivaš jaganjcem? Jer sam čuo kako te on tako nazvao jednog dana kada si prolazio, prije malo više od mjesec dana. Što hoćeš od mene? Da nam kažeš riječi vječnog života i da nas utješiš. Ali tko si ti? Ivan sam Zebedev, a ovo je Jakov, moj brat. Iz Galileje smo, ribari smo, ali smo i učenici Ivanovi. On nam je govorio riječi života i mi smo ga slušali, jer hoćemo slijediti Boga i pokorom zaslužiti njegovo oproštenje, pripremajući putove srca za dolazak Mesije. To si ti. Ivan je to rekao jer je vidio znak golubice koja je sišla na te. Nama je rekao: evo jaganjca Božjega. Ja ti kažem, jaganče Božji koji oduzimaš grijehe svijeta, daj nam mir, jer nemamo više nikog da nas vodi i duša je uznemirena. Gdje je Ivan? Herod ga je uhapsio, u tamnici je, u Maherontu. Najvjerniji među njegovim pokušali su ga osloboditi. Ali se ne može. Vraćamo se odande. Pusti nas da pođemo s tobom, učitelju. Pokaži nam gdje stanuješ. Dođite. Ali znate li što tražite? Tko me slijedi, morat će ostaviti sve. I kuću, i roditelje, i način mišljenja, čak i život. Ja ću vas učiniti mojim učenicima i mojim prijateljima ako hoćete. Ali ja nemam bogatstva ni zaštite. Jesam, a još ću i više biti siromašan. Toliko da neću imati gdje ni glavu nasloniti. I progonit će me više nego što izgubljenu ovcu progone vukovi.
Moja je nauka još stroža od Ivanove, jer zabranjuje gorčinu i osvetu prema bližnjemu. Ne okreće se toliko vanjštini koliko duhu. Morat ćete se ponovno roditi ako hoćete biti moji. Želite li vi to učiniti? Da, učitelju, ti jedini imaš riječi koje nam daju svjetlost. One silaze i unose jasnoću sunca tamo gdje je bila tama pustoši. Jer smo bez vodstva. Dođite dakle i krenimo. Poučavat ću vas putem.